Dobar vam večer, dragi gledatelji Ona Live TV Croatia. Dobro nam došli u još jednoj emisiji Zov domovine. Ovo nam je 10. emisija u kojoj smo zajedno i evo sretni smo i drago nam je da smo i večeras opet zajedno sa svima vama. Drago nam je da nam se često javljate povratno nakon emisija sa svojim željama, sugestijama, dodatnim komentarima ili ono što vam je zapravo većini najdraže, da se samo pozdravite i da kažete da ste tu, da pitate kako smo i da malo porazgovarate sa nama. Pozdravljam osim naših dragih redovnih gledatelja i sve naše drage Hrvate diljem svijeta, naše Hrvate u Južnoj Americi, Hrvate u Sjevernoj Americi, u Europi, diljem svijeta, u Australiji. I isto tako pozdravljam večeras posebno ekipu iz radio emisije Bar Croata u Argentini, zatim podcast Domovina iz Argentine i Hrvatske vibracije srca, radio emisija koja ide iz Calgarya. Evo, pozdravljam sve te ekipe, međusobno se rado čujemo, mašemo si, upućujemo si pozdrave. Drago mi je da je program za hrvatsko iseljeništvo doživio upravo sada u vrijeme korone ovoliku raznolikost. Ljudi imaju naprosto veliku želju i potrebu povezivati se. Pa evo, cijenim rad svojih dragih kolega i evo, drago mi je da smo mi večeras ovdje zajedno. Što ćemo večeras u 10. emisiji Zova domovine zajedno vidjeti? Naime, prvo počinjemo s jednom ponešto tužnom vijesti koju ste svi vjerojatno čuli zadnjih dana. Preminuo je u 77. godini života naša velika slavonska legenda Krunoslav Kićo Slabinac. Ostavio nam je sve svoje pjesme koje možemo slušati i koje nikada neće umrijeti, koje ćemo nositi do kraja života. Bio je vrlo aktivan u svom životu, doprinio je jako, jako puno, ostavio nam pregršt pjesama u kojima opjevava lijepu našu, iz koje zapravo izvire njegova šokačka duša, pa eto kažemo kralj šokačkih pjesama. Poslušat ćemo nešto malo i o njemu. Osim toga sam vam pripremila danas uoči dana sjećanja na Vukovar 18. studenoga u srijedu dva intervjua koja sam željela izdvojiti. Prvi je sa legendarnom grupom Zaprešić Boysa i njihovim autorom nove pjesme Moj Vukovar, Markom Novoselom. Zajedno smo se čuli preko Zooma, održali jedan kratki razgovor, o čemu se točno radi čućete u nastavku emisije. Osim toga, moj drugi gost bio je Damir Plavšić, dragovoljac Domovinskog rata i hrvatski branitelj u Vukovaru, s kojim sam razgovarala o njegovoj knjizi Bitka za Vukovar, kao i o njegovom glazbeno-scenskom spektaklu kojega je prikazao diljem Hrvatske i svijeta našim Hrvatima u iseljeništvu, također Bitka za Vukovar. Osim toga sam znači jučer i danas provela na Croatia Meeting G2. Meeting kojega smo već dugo, dugo najavljivali, koji se ove godine odvijao virtualno, online. Evo, pozdravne i uvodne govore već ste vidjeli, a ostalo se moglo kupiti znači preko Entrio ulaznica. Prisustvovala sam zapravo svim ovim panelima i događanjima koja su bila pod linkom. Evo, zahvaljujem još jedan put obitelji Hrgetić, Mari i Josipu na njihovoj velikodušnosti i hvala im što sam mogla sudjelovati ovim putem. I evo, donijet ćemo i sa toga također događanja neke intervjue za vas i učinit vam sve ovo što se događa
dostupnijim u ovo vrijeme korone, kada ne možemo imati naše evente, kad ne možemo svi izići van, ali evo, nadam se da ćemo biti zajedno i na ovaj online način. Evo ga, to bi bilo to za sada. Poslušajte u nastavku naše intervjue, naše goste, priloge i sva događanja koja sam vam sada najavila. Ostanite s nama do kraja emisije. Isto tako, javite nam se u komentare, javite nam jel vam se sviđa ova pjesma Moj Vukovar, kako ju doživljavate, jel je volite slušati, jel očekujete da će možda Zaprešić Boys uskoro snimiti još jednu novu pjesmu. Što se tiče Damira Plavšića, i tu možete postavljati svoja pitanja i komentare, pa ćemo vam pokušati odmah u emisiji sada izravno odgovoriti. I isto tako, što se tiče Croatia Meeting 2, također našim govornicima i uz panele možete ostaviti svoje komentare, pa možemo sad malo razgovarati zajedno izravno ovako u emisiji. Evo, baš će mi biti drago da vas mogu malo pozdraviti, obzirom da se i ja tu i tamo javim drugima u emisiju, pa isto tako malo komentiram, isto tako malo porazgovaram. Eto ga, ostanite s nama, čujemo se sada malo u komentarima za vrijeme ovih priloga, pa ćemo se tipkati zajedno. Evo ga. Još i danas sve me na njeg sjeti, stari šešir visi pokraj vrata. I što mati znala mi je reći, Bog je dao srce mu od zlata. Još i danas čujem one riječi, samo dobre Bog na kraju čeka. Zato, sine, od svih mojih riječi, nek u srcu ostane bar neka. Otišao je otac moj polako, otišao je stazom što vijuga. Pratile ga neke stare pjesme, sve do rijeke kojom teče tuga. Otišao je pjetli kad se bude, kao da u šetnju nekud kreće. Otišao je s mirisima jutra, da li je znao da se vratit neće. Otišao je s mirisima jutra, da li je znao da se vratit neće. Rasulo se jutro kroz ravnicu, sve je tu, a njega nema više. Tuga ušla tamburi kroz žicu i koda su pjesme sada tiše. Otišao je otac moj polako, otišao je stazom što vijuga. Pratile ga neke stare pjesme, sve do rijeke kojom teče tuga. Otišao je pjepli kad se bude, kao da u šetnju nekud kreće. Otišao je s mirisima jutra, da je znao da se vratit neće. Otišao je s mirisima jutra, da li je znao da se vratit neće. La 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 la
Kao nas natrag. Grupa Zaprešić Boys ovih je dana ponovno snimila novu pjesmu, novi spot. Uoči dana sjećanja Vukovara 18. studenoga snimili su, znači, novi spot kojim odaju počast Vukovaru. Naravno, postali su već miljenici publike i dok sada, naravno, glazbena industrija i ostali miruju, na neki način stagniraju, Zaprešić Boysi ne miruju, oni snimaju spot za spotom. Osim poznatog glazbenog spota Neopisivo, kojem su nas već, evo, prilikom svečanog otvorenja Vukovarskog vodotornja razveselili, evo, ovih dana stigao je novi spot i pjesma Moj Vukovar. Poslušajte i intervju sa Markom Novoselom, autorom te pjesme. Razgovarali smo jučer popodne malo zajedno, evo, ekskluzivno za emisiju Zov domovine. Javili su nam se dečki i rekli, evo, ako želite, mi vam stojimo na raspolaganju za intervju. Naravno, ništa draže od toga. Pozvali smo ih i, evo, Marko je imao malo vremena porazgovarati sa mnom i prenijeti vam sve o spotu i o pjesmi, o nastanku pjesme Moj Vukovar. Evo, poslušajte u nastavku. Dragi gledatelji emisije Zov domovine, drago mi je što danas mogu ugostiti u našoj emisiji Marka Novosela, koji je snimio između ostaloga pjesmu Moj Vukovar. Nova pjesma, novi spot, dakle, dok ostali miruju u glazbenoj branši, grupa Zaprešić Boysi su vrlo, vrlo aktivni bili zadnjih dana. Marko, dobar dan i dobrodošao u emisiju. Dobar dan, poštovanje i lijep pozdrav tebi i tvojim gledateljima. Evo, drago mi je da smo danas zajedno. Ispričaj mi malo, molim te, kako je nastala pjesma. Ti si autor, jel' tako? Ja sam autor teksta, tako. Aha. Autora, Ante Pecetić, koji je autor glazbe, i Bojan Šala, koji potpisuje produkciju aranžman. Mm-hmm. Pa i evo, pjesma je već dugi niz godina tinja u meni, samih početaka grupe, tamo daleke 2005. godine, ali uvijek sam nekak strahovao da li će to biti dovoljno dobro za, s obzirom na tematiku koja je vrlo osjetljiva svakom hrvatskom čovjeku, pa tako i meni. I sad ovo vrijeme pandemije, da, dobro si to sročilo na početku, nekak cijela ta glazbena industrija miruje, odgođena i ta euro za koju smo već imali sprema novi singl. Mm-hmm. Bilo je vremena i odlučio sam, ajde sad ipak idem si dati truda i napisati pjesmu. Kako je nastala pjesma? Jesi je baš ono dugo radio ili ti je došlo samo u jednom trenutku, sjeo i napisao za par minuta? Pa evo, tu da se vratim na prethodno pitanje. Ja u biti već radim u sebi zadnjih 15 godina i dosta toga, dosta tih pokušaja s kojima nisam bio zadovoljan su završili ti papiri u smeću, ali sad toga, ove godine sam se baš zanatio i u dogovoru sa ostalom dvojicom autora zaključio da bi to ove godine moglo biti to i da je to pjesma koje se ne trebamo sramiti i s kojom će se prije svega svi Vukovarci ponositi, a posebno obitelji poginulih i nestalih u obrani Vukovara. Tako je, poginulih i nestalih, to je jako važno. Evo, pjesma nam zapravo dolazi baš uoči dana Vukovara, znači dana sjećanja na pad grada Vukovara 18. studenoga u srijedu. Koliko vas je možda i ono svečano otvorenje vodotornja i sve ostalo možda još bio neki dodatan poticaj? Pa to je ovako baš jedna zgodna priča, znači to uopće nije uvjetovalo. Jedno nije uvjetovalo drugo, jer nismo počeli raditi na pjesmi par tjedana prije nego što smo uopće dobili poziv od grada Vukovara da participiramo na svečanom otvorenju obnovljenog vodotornja. Tako da je sve to imalo jedan lijepi flow. Mi smo samo iskoristili u biti taj odlazak u Vukovar i to otvorenje, svečano otvorenje obnovljenog vodotornja iskoristili za snimanje videospota za tu pjesmu koju smo onako znali da trebamo da će izaći u glas svijetu dana, narednih dana. Da, dakle, svjedočili smo onim prekrasnim kadrovima sa svečanog otvorenja vodotornja.
i isto tako ona pjesma Neopisivo, koja je, znači, ono, mislim, legendarna. Sve su vaše pjesme legendarne. Na koji način, čemu pridaješ zapravo značaj? Kako to da postanu tako doista ono hitovi? Pa ne znam, to ne ovisi to o meni. Ja dam sve od sebe, tiče teksta i cijeli autorski tim kad pričamo o glazbi i aranžmanu. A ostalo je na publici da oni to prihvate ili ne. Na ostalo ne možete utjecati. Da, izgleda da su ove sve pjesme jako dobro od publike prihvaćene, znači od prve do zadnje. A ova osobito, ova je došla i u pravo vrijeme, ima pravu tematiku, pogodila je, dakle, uvijek je nekako jako, jako dobro pogođeno. Jeste li bili vi sad i izvan Hrvatske nešto, jel tako, ili? Sad dobro vidjela. Dalje dvije godine se malo zaredilo tih turneja, da bili smo u Australiji, na Novom Zelandu, prošle godine su bili Amerika, Kanada, i tako, da, zadnje dvije godine su baš toga nakupili dosta. Tamo ima dosta naših Hrvata koji najviše vole gledati ovu našu emisiju Zov domovine. Pa evo, reci nam malo o svojim iskustvima. Iskustva sa Hrvatima van domovine su stvarno prekrasna. Gdje god smo došli, ljudi su nas prihvatili kao svoje. I ono što nas je najviše dinulo i što nam je bilo najljepše, djeca, znači ta zadnja generacija Hrvata koja je rođena u biti u Australiji, Novom Zelandu, u Kanadi, Americi. Znači, kad ti roditelji ulaze do tebe i kažu, jer jeste vi pjesni da ste odgovorili jednu generaciju Hrvata, mi se to stvarno puno puta ovoga smo čuli, to nosi jednu veliku odgovornost i stvarno drago da mi to začuti. Je, upravo to, jako lijepo si to sada rekao, da. Točno, pa evo, jel bi ti htio za kraj možda pozdraviti neke određene zajednice, jer nas gleda i Sjeverna i Južna Amerika, Australija, najviše, tako da, evo, slobodan si uputiti svoje poruke pozdravne. Pa evo, kad pričamo Down Under, onda posebno pozdravljamo hrvatske zajednice u Sydney, u Melbourneu i Aucklandu, koju stvarno, posebno bih naglasio tu zajednicu na Novom Zelandu, gdje nema puno Hrvata i tu stvarno gospodin Goran Kičuru si daje puno, puno truda da održi tu hrvatsku tradiciju i te najmlađe naraštaje da ne zaboravljaju koja krv im teče venama, a naravno i naše zajednice u Americi, u Chicagu, Clevelandu, New Yorku, pa onda u Kanadi, recimo, u Torontu, u Mississagi, u Winsloru pogotovo, gdje smo stvarno isto toplo dočekani. I u Kanadi možda, eto, da pozdravimo gospodina Ivana Grbišića, s kojim smo stvarno ga se lijepo podružili i jedan divan čovjek. Je, on je stvarno krasan, on je u Savjetu vlade za Hrvate, ja mislim, Sjeverne Amerike ili Kanade zapravo, jel? Da, tako je. Širom dijaspora, mislim da za Hrvate je to generalni tajnik u biti za Hrvate. Je krasan čovjek stvarno, da. Evo ga, super, odlično, hvala vam puno, dečki, snimili ste nam prekrasnu pjesmu, mi ćemo je danas naravno i pustiti u našoj emisiji, tako da je još jedan put čujemo i vjerujem da će ovo postati i kao i sve do sada, sve što vi zapravo proizvedete postane stvarno pravi hit i postane od publike jako, jako dobro prihvaćeno. Samo dalje, dečki, tako, čekamo već vašu sljedeću stvar koju ćete sigurno već ko zna kad dovesti, jel tako? Je li već postoje neke nove ideje ili sad još uvijek ste onako u ovome? Postoji ovoga novo ideja. Već sam vam rekao da je trebalo biti već novi singl i bio spreman za uoči Eura 2020. koji je odgođen. Pa smo to govorili za drugu godinu, ali još tu neki projekti striktno domoljubne tematike, znači lišeni tog sportskog momenta. Definitivno jedan smjer kojim želimo ići u budućnosti. Odlično. Dečki, evo, ti, Marko, molim te, pozdravi ostatak ekipe od mene osobno, od naše ekipe Online Life TV Croatia, emisije Zov domovine. Vidimo se još, a sad ćemo uzivati u vašoj pjesmi Moj Vukovar. Ja vjerujem da ću svi pjevati skupa s vama. Ja isto, prva. Evo, da. Pozdrav svim tvojim bratima još jednom. Hvala i tebi, nadam se da se uskoro i vidimo uživo kad malo prođe ova korona i sve, pa evo, nećemo više preko Zooma, onda ćemo si nešto zajedno popiti i malo sjesti, jel tako? Eto ga. Nećemo se vidjeti mučiti, ali ćemo se
Uživo bi da tako slavim. Tak, a sad si naučio Zoom. Ko te naučio Zoom? Dakle, pozivamo sad sve televizije i radio stanice širom svijeta. Sad ih možete zvati Zoomom, nema problema. Sad su profi. Zato ćeš mi u dubokom sjećanju, zato si mi ti naučila kako nam... I vi ste meni isto u dubokom sjećanju, da. Evo ga. Pozdrav ekipi, bok! Lijep pozdrav, bok. Ugodan ti dan, bok! Hvala lijepo, također. Da barem pričati zna, ona golubica izvuče dola, šapnula bi voli ga, on se digao iz praha i bola. I sada stoji tu, prkosi vremenu, kao jedak bi se ljaka čuva, toliko ljubavi, da usne zove mi, riječi pa mu zapjevam. To je Vukovar, moj Vukovar, rođen tu na ovom ušću Vuke, njom se umiva kad duži ruke. To je Vukovar, moj Vukovar, tu na vodi ga do mirne luke, noću miluje u stihe zvuke. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, grad heroja, Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, ljubav moja. Još i danas pamti dan, tu priču samo za sebe krije, previše je ponosan, glavu pognuo baš nikad nije. I sada stoji tu, prkosi vremenu, kao jedak bi se ljaka čuva, toliko ljubavi, da usne zove mi, riječi pa mu zapjevam. To je Vukovar, moj Vukovar, rođen tu na ovom ušću Vuke, njom se umiva kad duži ruke. To je Vukovar, moj Vukovar, vodi ga do mirne luke, noću miluje u stihe zvuke. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, grad heroja. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, ljubav moja. Rođen tu na ovom ušću Vuke, njom se umiva kad pruži ruke. To je Vukovar, moj Vukovar, tu na vodi ga do mirne luke, noću miluje u stihe zvuke. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, grad heroj. Nas opet.
A sada ćemo vam predstaviti našega gosta Damira Plavšića. Damir Plavšić, dragovoljac je Domovinskog rata, branitelj Vukovara, jedan od onih koji su bili spremni 90-ih položiti život na odar domovine. Što je sve tamo doživio i na koji način se on osobno bori da otme Domovinski rat zaboravu mlađim generacijama, reći će nam u našem intervju. Naime, Damir Plavšić napisao je knjigu Bitka za Vukovar i isto tako ne samo knjigu, jer je shvatio da mlađe generacije nisu baš sklone čitanju, jel tako, to većina nas zna, dođu na promociju knjiga pa se dosađuju, ne vole baš uzeti knjigu u ruku pa ju čitati, više vole gledati možda YouTube kanale. Pa eto, vođen time i velikom željom da mlade generacije upoznaju što je se dogodilo u Domovinskom ratu, da sjećanje na Vukovar, sjećanje na Domovinski rat, na naše heroje, ostane upisan vazda u njihovom sjećanju. Na neki način smatrao je da nije knjiga dovoljna, pa je se još i dao truda i napravio glazbeno-scenski spektakl Bitka za Vukovar, kojom je obišao Hrvatsku i svijet. Koje je sve mjesta posjetio, gdje je sve naše Hrvate u iseljeništvu zatekao i na kojim mjestima je prikazao ovaj glazbeno-scenski spektakl i što nam još ima za reći, čućete sada u našem intervju sa Damirom Plavšićem, dragovoljcem Domovinskog rata i braniteljem Vukovara. Razgovarala sam jučer poslije podne s njim, evo uoči dana sjećanja na Vukovar 18.11. Ove godine naime je kolona sjećanja i dalje ide pod epidemiološkim mjerama, naravno uz nošenje maski i socijalnu distancu. I Damir će biti tamo, kaže, pa evo poslušajte o čemu smo razgovarali jučer tijekom našega intervjua. Dobro večer, dragi gledatelji emisije Zov domovine. Čast mi je i zadovoljstvo što večeras mogu pozdraviti s nama našega dragoga gosta Damira Plavšića, dragovoljca Domovinskog rata, branitelja Vukovara. Dobro vam večer i dobro nam došli u emisiju. Hvala vam, dobra večer. Pozdravljam Hrvate u domovini i u svijetu sa starim hrvatskim pozdravom. Hvaljen Isus i Marija.
Navijeke, navijeke. Jako lijep hrvatski pozdrav. Evo, ja vjerujem da se svaka ptica po svom glasu čuje, kako se kaže, pa osobito, evo, to je u tuđini, u iseljeništvu, jako, jako bitno. Kao što kaže Marin Držić, naš hrvatski pjesnik 16. stoljeća, kaže, tamo u pečalbi. Dakle, u tuđini, jel? Tako je. Da se naši jenci nađu, to jest naši ljudi, pa se onda poznaju po svome glasu, po svome hrvatskom jeziku, a i po svojim običajima. Gospodin Plavšiću, recite mi, molim vas, vi ste napisali knjigu Bitka za Vukovar, Ne plaći moj dobri anđele, a poznati ste također po glazbeno-scenskom spektaklu iz toga imena s kojim ste obišli Hrvatsku i svijet. Pa evo, kako je nastala knjiga za početak? Pa tako je, da. Knjiga Bitka za Vukovar, Ne plaći moj dobri anđele je moja treća knjiga koja zapravo opisuje određene akcije koje su se događale tijekom Bitke za Vukovar, a koje su dosta važne da ostanu zapisane. Jer znate, sve ono što nije zapisano kroz neko vrijeme kada mi umremo ili kad se zaboravi, ispadne kao da se nije ni dogodilo, i ja sam smatrao da se te bitke moraju, dakle, ubaciti u knjigu i da moraju postati zapisane. A pravi poticaj za pisanje ove moje treće knjige, znači Bitka za Vukovar, bilo je to što danas naša djeca i mladi 29 godina nakon početka Domovinskog rata o Domovinskom ratu ne znaju gotovo ništa. Lijevi mediji, prokomunistički, prosrpski, su godinama radili na tome da zagade medijski prostor, da oblate hrvatske branitelje, tako da je stvorena jedna vrlo ružna slika o tim hrvatskim braniteljima, koji su zapravo bili obični mali ljudi koji su u svome srcu imali plamen domoljublja i koji su krenuli dati svoj mladi život za naš hrvatski narod i za našu voljenu domovinu Hrvatsku. I dakle, to neznanje djece i mladih o Domovinskom ratu, taj prijezir mnogih ljudi prema nama hrvatskim braniteljima koji nas promatraju kroz prizmu da, vidi ga, znam jednog branitelja tamo u kafiću, on cijelo vrijeme sjedi i pije, kakav je to hrvatski branitelj, onda druge su vam priče, ono, joj, hrvatski branitelji vam imaju ogromne mirovine, šta njemu fali i tako dalje. Znate, toliko je stvorena loša slika o nama da na neki način ja sam sebe pitao što ja kao pojedinac mogu napraviti da ljudima, a posebno djeci i mladima, pokažem pravu sliku. Ko su bili ti obični mali ljudi koji su spremni dati svoje mlade živote za taj naš hrvatski narod i za svoju domovinu Hrvatsku. I evo, napisao sam knjigu i sad razmišljao sam, danas je situacija takva da vam djeca i mladi ne vole ići na promocije knjiga. Moram vam biti iskren, ne volim baš ni ja, jer kad dođete na promociju neke knjige, bez obzira koliko ona bila zanimljiva, dobra, autor poznat, nema veze, s jedne strane vam sjedi autor, par kritičara i oni vam dva sata pričaju o knjizi, pa onda kritičari pričaju često i o sebi, o svom odrastanju, o svojim književnim djelima i tako dalje. Dakle, tu nema interaktivnosti. Dakle, publika ne surađuje sa predstavljačima knjige, s jedne strane, a s druge strane, to nažalost zna biti često dosadno. E sad, kada uzmete djecu i mlade, oni vam gotovo nikad ne dolaze na promocije knjiga. Ja sam razmišljao kako njih mogu privući da na neki način promoviram svoju knjigu, a da to ne bude klasična promocija, već nešto potpuno drugačije i nešto zanimljivo. I onda sam, s obzirom da su djeca vizualni tipovi, da njih zanimaju kompjuteri, mobiteli, youtuberi i tako dalje, ja sam režirao predstavu koja će biti vizualno zanimljiva, koja će biti interaktivna, znači djeca i oni koji su u publici će sudjelovati u toj predstavi na više načina, to ću vam reći kasnije kako. I znači, snimio sam 3 filma, ubacio sam u predstavu glumu, u predstavu sam ubacio sudjelovanje folklornih sastava gdje moraju izvesti nekoliko plesno
pjevačkih točki, jer sam na takav način htio da također tu djecu i mlade približim toj našoj hrvatskoj kulturnoj narodnoj baštini koja nažalost se zaboravlja, a kad nešto zaboravite onda to izumire, a to ne smijemo dozvoliti. I onda naravno ubacili smo specijalne efekte, svjetlosni, zvučni, mirisni efekti. Cijela predstava se odvija u mraku i stvorili smo takvu atmosferu da kad vi gledate predstavu i kad gledate naše filmove, zapravo gledajući filmove čitaju se dijelovi iz naših knjiga. Priča se priča koja je vizualizirana kroz film. I onda još mrak, efekti i sve skupa, i ta djeca i mladi imaju osjećaj kao da se trenutno sad nalaze u tim nekakvim akcijama koje se prikazuju gore u filmovima. I evo, hvala dragome Bogu, djecu je to vrlo zanimljivo i evo, zadovoljni smo sa time. I sad, to je dakle bila predstava na početku našeg rada i onda sam htio još malo nešto nadodati da bude još zanimljivije, još neobičnije, jer ovo što mi kolega Damir Markuš i ja radimo sa tom predstavom, to je prva i jedina hrvatska braniteljska domoljubna predstava o Hrvatskoj. I kažem, onda smo napravili spektakl, tako da smo ubacili odmah na početku donošenje plamena vukovarskog svjetla koji smo preuzeli u Vukovaru na memorijalnom groblju sa vječnog plamena. Izgasimo potpuno mrak u sali u kojoj se prikazuje predstava i onda u tome potpuno mraku i tišini odjednom se počne, čuje se instrumentalna muzika i koja kasnije počinje se i pjevati Oda slobodi. I onda u jednom trenutku u tome mraku vidite samo plamen jedne svijeće koja se kreće, a iza čitava kolona djece, glumaca, folkloraša, svih koji će sudjelovati u predstavi. Kad se popnemo gore na pozornicu, tada prvo svećenik blagoslovi taj plamen vukovarskog svjetla donesen iz Vukovara i on prenosi plamen sa te moje svijeće svim gledateljima koji u rukama imaju male svijećice. I onda od tog jednog plamena, od jednom iz potpunog mraka, zablješti cijela prostorija u svjetlošću svijeća te naše djece i mladih, a s time zapravo simboliziramo to da plamen hrvatskog naroda i katoličke vjere ne smijemo nikada izgasiti, već da ga moramo širiti dalje. A onda djeca i vizualiziraju koliko je to moćno kad od jednog plamena odjednom zablješti cijela prostorija, znate. Pa baš zbog toga što je svećenik u našem spektaklu, imamo jako puno napada od ljevičarskih tih kojekakvih udruga, od srpskih novosti, sa svih mogućih strana, jer znate, izgleda da ljudima jako smeta da katolička vjera dodiruje srca djece i mladih. A nama to baš drago i mi to dalje potenciramo. Dakle, ovako sad ste me podsjetili zapravo na tu simboliku vatre, odnosno svećenika koji blagoslivlja. Naime, nešto slično djeca u Njemačkoj imaju na početku školske godine, što se i kod nas u Hrvatskoj u nekim školama preuzelo. Dakle, taj blagoslov na početku školske godine. Recimo u Njemačkoj u raznim kotarima ili mjestima imate različiti omjer da li je sjeverna ili južna Njemačka. Bavarska recimo kao pokrajina prednjači u toj u katoličkom, većinski su katoličke vjere i tako, ali onda recimo u tim mjestima se ljudi dogovore pa kažu evo ovako, jedne godine idemo u protestantsku crkvu, a na godinu u idućoj školskoj godini ići ćemo u katoličku crkvu. I svaki put, znači, jedan svećenik blagoslovi, obično se to događa u vrijeme kada su dani kruha, pa onda još i taj zapravo događaj se nekako spoji u crkvi, pa se onda prinose darovi kruha i svega, svih plodova zemlje, pa se i to blagoslovi kao jedan
početak nečega, jel, kao ubiranje plodova, odnosno kao početak nečega. S druge strane im se udahnjuje tim blagoslovom, jer znamo da je trojedini Bog, on je i Bog svemogući, ali i Duh Sveti. Duh Sveti po kojemu smo zapravo ono što jesmo, osim ove naše, recimo, fizičke, kako bih rekla, ljušture ovog fizičkog, ove pojavnosti, dakle, sve naše misli, naša duša, to je ono po čemu jesmo i naš um, pa im se na taj način zapravo čine ih se prijemčivima i blagoslavi se njihov umni rad. Pa je zato, ako gledamo s te strane, zapravo i to i dobro i ne vidimo tu zapravo ništa loše, da pače, a taj plamen, osobito plamen, što se kaže onaj plamen od 100 jezika, ako se vratimo natrag u Sveto pismo i pojava Duha Svetoga, koji treba prosvjetljivati, koji treba bistriti um, jeli, i činiti ga prijemčivim za što, za istinu, a jako je lijepa simbolika zapravo kako vi palite tu jednu svijeću koja je u mraku. A sjetimo se, kaže u Svetome pismu, u knjizi Postanka, kaže: i bi svjetlo, i tama ga ne obuze. Tako i istina, i bi svjetlo, i tama ga ne obuze. Znači, potpuno je nemoguće da tama, koliko god je ona tama, ona ne može jednu malu svijeću, jedan mali plamen obuzeti. Jer ona je vidljiva, svjetlo je uvijek vidljivo, istina je vidljiva, jel? Koliko god je mraka oko nje, zato i ove koje vi sada spominjete kao ljevičarske medije, srpske novosti i ostalo, jel? Oni, neka su oni ta tama, vi ste ta luč koja svijetli, i mislim da je dovoljno biti. Naprosto biti. Čak se i ne boriti. Čemu da se borimo protiv nečega kad mi naprosto jesmo. Istina jest. Ona tako, je to što pravo, je. Da. I zapravo možda i ne boreći se protiv nje nešto posebno, mi zapravo poništavamo. Jer istina i svjetlost poništavaju mrak. A sa druge strane, vi zapravo kroz ovaj multimedijalni performans činite upravo ono, evo ja sam pedagoški također obrazovana i mogu vam reći da ima jedna krasna iz 70. godina Pestalozzijeva postavka koja kaže da pozitivno poučiti dijete možete samo onda kada mu aktivirate svih pet njegovih čula. Tako je. Kada aktivirate audio, vizualno, taktilno, kad on nešto pomiriše, kada je on sav uronjen u tu senzaciju, to je to senzoričko pamćenje koje će ono toliko transformirati će ga. Jer ta djeca nisu rođena u vrijeme Domovinskog rata. Yeah. Oni to ne znaju, oni to samo znaju iz naših priča koje možemo mi tako eto pričati, jel? Tako je. Ali naravno mi moramo, kako su se nekada usmenom predajom pjesmice prenosile, pa narodni deseterac, jeli, naše junačke pjesme koje su nam naše bake i prebake pričale, i kaže kako je povijest jednoga naroda opstala, kako se o junacima, herojima pričao. Pa eto tako, prenoseći sa jednog koljena na drugo. Pa i mi tako moramo danas naći, da nas nije dovoljno dijete sjesti u krilo i reći: e sad ću ja tebi ispričati jednu pričicu, a on se bi se igra po mobitelu i tražio bi YouTube influencer, jel? A onda ste vi doskočili zapravo tu narodnu nekadašnju predaju usmenu pretvorili u jedan multimedijalni performans kojim, evo, zapravo, to je jedan doista suvremen način koji je djeci prihvatljiv, da, i koji uspijeva, znači, se njima prenijeti na neki način. Da, evo, zato smatram da je to vrlo, vrlo uspješno, pa evo, uoči dana sjećanja na pad grada Vukovara, našeg grada heroja, baš lijepo da ste večeras sa nama. A recite mi kako ste onda, knjiga zove Bitka za Vukovar, ne plači moj dobri anđele. Zašto anđel, jel da? Aha. Pa vidite, bitka za Vukovar je bila toliko surova. Poginulo je 86 djece. Poginulo je ili je ubijeno 2720 i nešto ljudi. Još 300 ljudi tražimo. Dakle, tolika je velika žrtva u krvi bila u tome malenom slavonskom gradu Vukovaru, da kad sam pisao knjigu, imao sam osjećaj
nekako sam gledao tog nekakvog anđela zaštitnika grada Vukovara i imao sam osjećaj, kažem, kad sam pisao knjigu, da je sigurno je morao plakati kada je vidio što se to događa. Znate, ta nepravda, ta mržnja, jer Srbi, ovi četnici, jel da, ti koji su činili zlodjela, njihovo srce je bilo potpuno tamno, njihovo srce je bilo opsjednuto. Oni ne znaju za dragoga Boga, jer te stvari što su oni činili, posebno nama kad smo bili zarobljeni, to je bilo prestrašno, znate. Tako da, evo, zbog toga je, jel da, anđeo u nazivu te knjige, a kad bude čitatelj i čitao knjigu, vidjet će da cijelo vrijeme je anđeo čuvar tu, kraj nas. Posebno, ja sam pisao u prvome licu, jer je to autentično. Dakle, pisao sam ono što sam ja doživio i pisao sam istinu, tako da onda će čitatelji vidjeti da je stvarno, ja sam osobno preživio takve situacije koje teoretski nema šanse čovjek da preživi. Recimo, a to sam naravno opisao u knjizi, recimo slučaj kada tijekom akcije uskočite među četnike pa ostanete živi, ili eksplodira vam tenkovska granata 2 metra od vas u zidu, iza vas vi ne ostanete ni ogrebani, pa spašavanje, izvlačenje naših ljudi koji su teško ranjeni sa brisanog prostora, gdje pucaju, dakle, poravnici, nema šanse da ostanete živi. Tako da, baš sam posebno opisao te akcije u kojima je zaista vidljivo da je cijelo vrijeme tu dragi Bog, jer sigurno da postoji nekakav razlog zašto je Marko, Luka, Đuro, ja, zašto smo mi ostali živi, a zašto su neki naši suborci, jel da, poginuli. Pa evo, mnogi mi danas govore, vjerovatno si ti ostao živ da svjedočiš to, da svjedočiš ta velika Božja djela, pa ako je tako, hvala dragome Bogu, ja prihvaćam to, znate. Recite mi, bili ste među dosta naših Hrvata u iseljeništvu diljem svijeta. Evo, vidjela sam, zasadili ste negdje i stablo u Peru, u Limi, ja mislim, jel tako, koje ste nazvali Paradizo ili Raj, je li? Tako je, u Paragvaju. To je nevjerojatno. Paragvaj je velika država. Tamo je naša hrvatska zajednica dosta utjecajna i recimo kad smo mi došli, njihovo ministarstvo kulture je ukazalo veliku čast Republici Hrvatskoj i nama dvojici, i odmah čim smo došli odveli su nas u park gdje državnici sade po jedno drvo, jel da? I ima jedan mali dio toga velikoga botaničkog parka koji je i dio kao hrvatske zajednice. I evo, tu smo ja i kolega posadili po jedno drvo, a ja sam baš posadio drvo koje se zove Raj, tako je, da. Da, vrlo, vrlo lijepo. Nekada imamo dojam da se zapravo istina i sama veličina i dostojanstvo obrambenog domovinskog rata kao da se vani izvan Hrvatske još više cijeni, još više glorificira, da se drži kao kap na dlanu, da se do toga stvarno jako, jako drži. Znamo recimo da Amerikanci svojim veteranima ukazuju tamo negdje u krajem 10. mjeseca posebne počasti. Dakle, veterani su nešto što se jako cijeni, čemu se klanja. Kako to da u Hrvatskoj možda nemamo takav dojam? Iz čega to proističe? Ne da nema dojam, već ja nikako ne mogu razumjeti niti ljudima objasniti što se to zapravo događa u Hrvatskoj, znate. Evo, 29 godina nakon početka domovinskog rata, naša djeca i mladi o domovinskom ratu ne znaju gotovo ništa. Ja ih na predstavama pitam, neka mi nabroje samo 2 ili 3 heroja domovinskog rata. Oni to ne znaju. Djeca o domovinskom ratu uče samo u 8. razredu osnovne škole, na kraju školske godine u 6. mjesecu, a o domovinskom ratu piše čitavih 8 stranica, možete misliti, još sa fotografijama. Dakle, ja bih samo nadodala da duše, osim obrazovnog sustava u Hrvatskoj, dakle, ne uzimam sad privatne škole, nego državne,
ali mislim da je velika odgovornost na samom društvu, na obitelji, da dodatno oblikujemo te mlade ljude i da im ponudimo dodatne izvore informiranja, naravno ne interpretacije, naravno činjenice, jel, na kojima će oni moći sami zaključivati, stasati u zrele ljude koji nose sa sobom sve one uspomene, dakle koji će oprostit, ali koji nikad neće zaboraviti. Jel tako? Na neki način na školi je možda jedan dio, ali kad mi vidimo da to možda nije dovoljno, vjerujem da evo ima udruga, ima raznih, kao što ste vi recimo, svjedoci trenutka koji mogu o tome zboriti, koji su meritorni o tome govoriti, jel? Ne može o tome govoriti netko ko to nije prošao. Jel? Pa mislim da će tu možda jednostavno trebati, znate kako se kaže, jedna afrička poslovica kaže, treba jedno cijelo afričko selo da bi odgojilo jedno dijete. Tako je. Dakle, nedovoljno je doista očekivati možda samo od školskog sustava, jeli, da on prenese sve, a da mi ni kao obitelj, ni kao roditelji, ni kao susjedi, ni kao zajednica ne doprinesemo na neki način. Pa tako, evo, vi ste posegli upravo to da još dopunite. Ovo je kao dopunska nastava, rekla bih. Da. Znate što je veliki problem kod naših ljudi? Branitelji se jako teško otvaraju. I zapravo svoje djeci gotovo ništa ne pričaju o ratu, vjerojatno pokušavajući ih zaštititi od tih strašnih bolnih informacija, a zapravo i sebe štite, jer ako se vraćaju u to razdoblje, onda i na njih jako loše djeluje, znači i psihički i to. Tako da vrlo su ti neki mehanizmi pošeremećeni, znate, ovdje kod nas u Hrvatskoj. Ja gdje god sam gostovao u svijetu, tamo toliko poštuju, pa čak onog običnog vojnika, kad ga sretnu na ulici, običnog vojnika od 18 godina, ljudima sa poštovanjem prilaze i samo mu žele pružiti ruku, razumijete? Kod nas su ti lijevi mediji i koje kakvi drugi stvorili takvu ružnu i lošu sliku o nama braniteljima, a djeca i mladi ne znaju gotovo ništa o nama, i onda se ne moramo čuditi što je takva situacija kod nas. Znate. Možda je istina i ovo što i vi govorite, znači lijevi mediji u hrvatskom javnom prostoru koji ostavljaju naravno svoje poruke i svoj trag, pa iako bih ja rekla da je to zapravo u demokratskim društvima nažalost eto tako, ali mislim da je sam Domovinski rat i sva ova zvjerstva koja su se događala, znači sav ovaj sumrak civilizacije, nije ubio samo, odnosno nije samo srušio kuće, sela, gradove, poubijao ljude fizički, nego i meni se nekako čini, evo i kao povratnici, možda pa imam taj malo odmak, iako sam ja došla 90-ih, zapravo ja sam bila tu kao dijete ili kao srednjoškolka, ali se mene nekako čini da je došlo zapravo do urušavanja kompletno svih vrijednosti. Vrijednosti, to ste dobro rekli. Oni su ubili u hrvatskom društvu vrijednosti. Ubili su nas nekako kao empate. Kao da smo i sami nekako sada već neki strojevi, kao da smo, ne znam, upravo ovo što vi govorite, dakle to nema nigdje u svijetu, zna se što je normalno, što nije normalno. A u hrvatskom društvu su, ne bih rekla da su pogažene vrijednosti, nego kao da ih je neko, kuda je ubio Boga u nama. Da, kao da ih i nema uopće. Kao da ih nema, tako je, mi moramo ponovno revalorizirati uopće. Tako sve te vrijednosti, odnos prema vjeri, odnos prema tradiciji, mi smo bili, da se sjetimo malo unatrag, jeli, ante morales christianitatis. Znači, mi smo bili predziđe kršćanstva. Tako je. Prema tome, o čemu govorimo i danas smo maltene eto tako, pa evo, ja mislim da naprosto se nama dogodilo to i da mi moramo kao društvo možda ozdraviti kako bismo i djecu i buduće naraštaje poučavali i njima prenosili sve ove vrijednosti koje su nekada bile svojstvene srednjoj Europi, dakle onoj kulturi Mitlo Europa, što se kaže. Jel? Dakle, mi smo ništa drugo nego to, mi smo stari kontinent. Jeli? Tako je. Da.
Pa evo, zato se ja trudim, kažem i u našim predstavama, približiti dragoga Boga toj djeci, znate. Također približiti djeci tu našu hrvatsku kulturnu narodnu baštinu kroz nastupe folklornih sastava, jer djecu moramo naučiti toj novijoj hrvatskoj povijesti. A posebno su djeci zanimljivi podaci, recimo o tome o gradu Vukovaru. Bitka za Vukovar trajala je punih 88 dana u potpunom okruženju. Grad Vukovar je branilo samo 1803 branitelja na početku jel da, napada na Vukovar. Napadala nas je neprijateljska sila koja je brojala između 60 i 80 tisuća neprijateljskih vojnika. Imali su tisuće tenkova, brodove, zrakoplove, helikoptere, a mi smo imali ručno naoružanje i veliko srce puno domoljublja i naravno dragoga Boga, jer bez dragoga Boga ne bismo nikako i nikada to uspjeli. Samo od tih naših hrvatskih branitelja tijekom bitke za Vukovar i nakon bitke, nakon predaje, jel da, ubijeno je 976, većinom mladih ljudi, znate. Sve skupa je u gradu Vukovaru, tijekom bitke za Vukovar i nakon pada grada, poginulo 2727 naših ljudi, jel da? Tako da, to su brojke koje su nevjerojatne. Grad Vukovar bi se trebao proučavati u svijetu i u Hrvatskoj poput bitke za Alamo, poput bitke za Stalingrad. Recimo, bitku za Vukovar proučavaju u američkim i u izraelskim vojnim školama kao zaista fenomen, jer nemoguće, teoretski nemoguće da toliko malo branitelja sa ničim zaustave toliku neprijateljsku silu kakva je tada bila ta takozvana jugoslavenska vojska, jel da, sa četnicima i tako dalje. Recimo, samo taj vukovarski vodotoranj koji je nama bio jako važan tijekom bitke za Vukovar, jer naši su suborci svaki dan uspravljali hrvatski barjak na vodotornju i nama je to puno značilo, jel da, da vidimo, aha, naš barjak se još uvijek vijori gore, još uvijek izdržat ćemo, ono, ne damo se, jel da. I taj vukovarski vodotoranj su i neprijatelji vrlo brzo su shvatili da je to faktor stabilnosti, odnosno nestabilnosti, pa su ga pokušali uništiti sa svim mogućim sredstvima. Dolazili su sa brodom na rijeku Dunav, pa su ga gađali zrakoplovima, helikopterima, topništvom, raketama, svime živim. Vukovarski vodotoranj je dobio 642 direktna pogotka, a nisu ga uspjeli srušiti. Znate, on je zaista bio simbol otpora grada Vukovara, ali i simbol i otpora i zajedništva hrvatskog naroda. Tako da evo vidite kako jedna građevina zapravo može ući nekako tako, recimo, i u povijest, jel da? Je. Što kažete, ove godine evo odvija se kolona sjećanja pod epidemiološkim mjerama, dozvoljeno će biti, ako sam sada pretpostavljam, danas popodne sam, zadnje što sam čitala je da je dozvoljeno 500 ljudi i evo ipak će se to održati. Kako vi gledate na to? Pa vidite, prije svega kolonu vukovarsku nitko ne može zabraniti, nitko. Mada dovedu vojsku, policiju, nitko je ne može zabraniti. Isto tako, ograničavati na 500 ljudi koji će biti u koloni, to je nemoguće, niti to itko može provesti u djelo. Dakle, ljudi koji će doći, sudjelovat će u koloni, pridržavat ćemo se svi mjera koje su propisane, nosit ćemo maske, nećemo se grliti i ljubiti, već ćemo se pozdraviti dodirom ramena ili lakta ili pesnice, nema veze. Ali kolona Vukovara ne smije stati. Znate, ona nikada više ne smije stati. To je jako važno i simboličko i katoličko i što se tiče zajedništva hrvatskog naroda, ne smije stati. Ona mora ići dalje. Ja isto vjerujem, evo, držat će se, stavljat će se maske i uz mjere socijalne distance i ostaloga, da će to biti, evo, i vi i ja smo večeras odabrali ovaj Zoom, upravo i iz tih razloga, iako smo oboje u Zagrebu, pa evo, poštujući sve te mjere, provodimo naravno i snimanje ove emisije,
u smislu da snimimo intervjue sa Zoomom, je li, i onda će to naši gledatelji moći vidjeti u utorak navečer za vrijeme live emisije. Gospodine Plavšiću, što biste našim gledateljima diljem svijeta, našim Hrvatima diljem svijeta uputili za kraj? Pa evo, vidite ovako, prije svega učite svoju djecu i mlade novijoj hrvatskoj povijesti. Djeca moraju znati povijest, posebno povijest svoga naroda i svoje domovine, jer ako ne nauče povijest, u budućnosti se mogu događati nekakve situacije koje mogu završiti tragično i za mlade i za naš hrvatski narod. Probajte našu djecu i mlade približiti, vratiti Bogu i našoj katoličkoj vjeri i molitvi. Ovo se nama i događa danas i u Hrvatskoj i u svijetu, zato jer su se ljudi udaljili od Boga i prestali su moliti. Također, ovo što ja kao branitelj, jel da, molim naše poštovane slušatelje, pričajte djeci o herojstvu, junaštvu običnih malih ljudi, najčešće mladića od 18-19 godina, koji su odlazili na bojišta širom naše lijepe domovine Hrvatske i koji su bili svjesni da odlaskom na front vjerovatno će izgubiti svoj mladi život, odnosno da će ga dati za Hrvatsku. Govorite im o toj ljubavi tih mladih ljudi koja je bila 91. godine toliko jaka, evo, da je neko bio spreman dati svoj život za drugoga, a to opet se vraćamo našem Kristu koji nas upravo to uči, dajete svoj život za drugoga, i on je to napravio. I kroz tu priču o braniteljima kao takvima, ja se nadam da će naša djeca početi poštovati te naše hrvatske branitelje, da će ih gledati sasvim drugačijim očima. A evo, također, ako netko želi vidjeti kako mladi čovjek je bio u ratu, katolik, vjernik, pa evo, mogu doći i do moje knjige, neka mi se jave preko Facebooka. Bitka za Vukovar. Recite nam, gdje se može naručiti vaša knjiga? Evo, recite nam. Pa vidite, ja nemam puno knjiga, jer kolega Damir Markuš i ja ovu predstavu smo koncipirali tako da bude za 0 kuna. Dakle, organizatori prema nama nemaju nikakve financijske obaveze, niti organizacija toga spektakla isto mora biti za 0 kuna. Takav je koncept. I tako da kolega Damir Markuš i ja nakon predstave ponudimo, ako netko želi kupiti našu knjigu, koliko prodamo knjiga, toliko si pokrijemo troškova. Nekad smo u plusu, nekad smo u minusu, ali kako dragi Bog da, nije problem. Tako da ja baš nemam puno knjiga, nisu namijenjene ovako za široku prodaju, već više za troškove, jel da, puta. Nešto malo knjiga imam kod sebe, pa ako baš neko silno želi, jel da, eto, knjigu, neka mi se javi preko Facebooka porukom i budemo se dogovorili, nema nikakvih problema. Tako je. Gospodine Plavšiću, ja vam se najljepše zahvaljujem od srca. Kao prvo, što ste bili spremni 90-ih položiti svoj život na odar domovine, što ste zajedno sa mnogim braniteljima dali, evo, i zdravlji život i išli ste, tako reći, goloruki na tenkove. Hvala vam za obranu naše domovine, hvala vam za suverenost i samostalnost naše Republike Hrvatske koju imamo danas. Možemo biti zahvalni što ju imamo ovakvu i nadamo se, evo, morat ćemo ju dalje izgrađivati, kao što je to rekao naš prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman. Imamo Hrvatsku, moramo ju dalje izgrađivati. Tako je. Hvala vam. Samo još nešto ja reći za kraj. Dakle, od srca vam hvala na vašem iskrenom poštovanju i domoljublju. I još nešto za naše poštovane gledatelje. Hrvatska ne bi bila stvorena da nije bilo hrvatskih branitelja, da nije bilo hrvatskog naroda koji je pomagao braniteljima, koji se molio za naše branitelje i dragoga Boga. Svi zajedno, dakle, to zajedništvo hrvatskog naroda i dragi Bog, stvorili smo
ovu slobodnu i neovisnu Hrvatsku svi zajedno nakon punih 888 godina. Zato, evo, iskreni pozdravi i Božji blagoslov svima vama i sve najbolje. Vidimo se, Bog. Hvala vam najljepše za gostovanje u našoj emisiji. Nadam se da ćemo se još koji puta vidjeti i podijeliti sa našim gledateljima sve. Evo, i ja vama šaljem Božji blagoslov, Bog vas čuvao i sretno u Vukovaru. Vidimo se u koloni sjećanja. Eto. Hvala. Vidimo se, Bog. Dobar dan, dragi gledatelji, online live TV Krojiša i dobro nam došli u emisiju Zov domovine. Kao što znate, više puta smo najavljivali konferenciju Croatian Meeting G2 šestu godinu za redom i evo nas danas ovdje u Kongresnom centru Forum u Zagrebu. Za par minuta počinje ova konferencija, mi ćemo biti nazočni kao emisija Zov domovine na Online Live TV Croatia, kao medijski pokrovitelji ove krasne konferencije. Što je ova konferencija? Konferencija je, odnosno služi za umrežavanje poslovnih ljudi hrvatskog porijekla diljem svijeta. Čućemo tako danas nakon intoniranja hrvatske himne i nakon pozdravnih govora koji će između ostalog održati i Zvonko Milas, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, najave Ace Vučilovića, još jedan pozdravni govor predsjednika udruge Meetinga G2 Antuna Krešimira Buterina. Nakon toga obratit će se isto tako sudionicima Ivan Rakitić i onda u 14:30 počinje panel koji se zove Jači od virusa. Moderator će biti Anton Krešimir Buterin, Hikvision, a panelisti će biti Izet Štralović iz Mikroblinka, Nikola Kapraljević, Infinum, Matija Žulj, Agrivi. Iako su novi uvjeti poslovanja teški za većinu tvrtki, oni stvaraju nove mogućnosti za druge. Svjedoci smo iznimno povoljnih razvojnih i financijskih prilika za neke hrvatske tvrtke koje su tijekom krize s koronom zabilježile i eksponencijalni rast. Prvog dana konferencije razgovarat ćemo s menadžerima i vlasnicima uspješnih IT firmi i agritech tvrtki plus ekskluzivno iz New Yorka Ante Kušorin, One Equity Partners, o Infobipu i hrvatskoj IT industriji. Čeka nas još popodne nekoliko panela, između ostalog oko 15:30 hrvatske poslovne priče oko svijeta tijekom same pandemije. Govorit će Luke Jurčević, ja se ispričavam, iz Australije, Raul Gardilčić Rimasa iz Čilea, Niko Ilić iz Austrije, Esteban Torbar iz Venezuele, Tomislav Kuzmanović iz Amerike. Iz prve ruke svoje iskustvo o poslovanju u vrijeme svjetske pandemije COVID-a tijekom dva dana s nama će podijeliti poduzetnici hrvatskoga podrijetla sa svih strana svijeta. Otkrićemo vam različite priče o tome kako su doživjeli i preživjeli nove uvjete poslovanja. Oko 16 sati ide sljedeći panel Povratak, identitet i prilika, moderator Ante Lučić iz Connect Me. Panelisti Marko Paradžik, Angela Krčelić, Mirko Tunjić, Marko Andrijašević. Kome je projekt Povratak namijenjen? Svim Hrvatima druge i kasnije generacija rođenima u inozemstvu koji žele razvijati svoju karijeru i stvoriti život u Hrvatskoj. Hello, I'm Stephen Miocic, UFC heavyweight champ.
And I just want to say hello to meeting G2 Caverns and everyone that's participating. Thank you. And first off, I want to say thank you to all the Croatians out there for all the love, support. It means a lot to me. It really, it means you guys are awesome. Thank you. I just wanted to talk about, Croatia in general and just love being a part of Croatia. You know, my parents are from there and everything about it. The country, it's so beautiful. It's amazing. There's always something nice to see or beautiful to see. Just, wherever you go, up and down the coast, it's amazing. The people there are amazing. They're tough, if not the toughest people in the world. You know, we are one of the smallest countries and yet we have one of the best soccer teams in the world. And it doesn't get any better than that. And every time I put that red and white checkered jersey on, I feel just this awesomeness. I feel like I'm part of something. Even though I'm not playing, I feel like I'm part of it. And I know that everyone else that watches the game feels the same way. And, it doesn't get any better than that. And, I've been there a bunch of times and I plan on going back. But once everything calms down, so I can see my father, because he's over in Austria. So I'd love to go see him and hopefully go to another soccer game again. That would be actually amazing. And, as of right now, no business plans I plan on, it'd be great. It gives me a reason to come over there more. But being a firefighter, it's been tough too with, everything going on. But I think if I take that firefighter mentality into the business mentality, I think I'll be all right, being calm, cool, and collected, and always figuring out the situation, no matter what happens, because every call we want a fire call, it's never the same, just like a business. And there's always something going to be thrown at you that you're not used to or never seen before. You just got task at hand, as I always say. And hopefully in the future I can hopefully do some business. That'd be great. Finally, I honestly just want to thank all the Croatians out there for all the support and the love and always being behind my back when I walk into the Octagon. I feel like I'm walking with an army, and it doesn't get any better than that. And that feeling is something I'm never going to forget. And I appreciate everything, guys. Thank you. Love you. Evo, dragi gledatelji emisije Zov domovine, pozdravljam danas u našoj emisiji jednog od panelista ovdje na Croatian Meetingu G2, gospodina Nikolu Kranjevića iz tvrtke Infinum. Dobar dan Nikola i dobrodošao u emisiju. Hvala. Evo, čuli smo panel, krasni govori kako se suočavate sa ovom pandemijom. Reci mi nekoliko riječi, molim te, o tom svom dijelu što ste govorili. Pa dosta se dobro suočavamo s pandemijom. Ovo će nam biti definitivno najbolja godina ikad. Rastemo po prihodima, rastemo po broju zaposlenih ljudi. Ostvarili smo neke super suradnje. Ove godine, konkretno sa Porscheom, smo otvorili zajedno tvrtku koja će biti razvojni centar njihov u Zagrebu. Plan je da investiraju nekakvih 10 miliona eura u razvojne 3 godine, a i potrebno im je 100 ljudi koji će raditi tom poslu. Tako da za nas definitivno vrhunska godina. Evo, ovo su odlične vijesti. Reci mi, molim te, čula sam malo prije na panelu si govorio o tome, kao i ostali sugovornici, da zapravo to sve skupa dotiče i naše hrvatsko iseljeništvo, dakle da ste dosta dobrim kontaktima s njima, da vam eventualno pomognu u traženju kontakata, ali isto tako da ima mnogih koji već pitaju da bi se htjeli vratiti, da bi htjeli raditi za vas. Pa da, možda su to dvije odvojene teme. Definitivno imamo određenu količinu ljudi koja se, nakon što smo izašli sad s tim suradnjom sa Porscheom i tako nekim projektima na kojima radimo, su se odlučili vratiti u Zagreb ili negdje u Hrvatsku, pa raditi zajedno s nama. A isto tako imamo vrlo često u tim suradnjama kad radimo sa nekim korporativnim klijentima vani, vrlo često imamo među kontaktima s kojima radimo tamo neke meni. Naše Hrvate. Pa da, i Hrvate. Pa da, da, da. A reci mi, gdje najviše ima kontakata, odnosno koje tržište je vama konkretno najatraktivnije? Pa nama su najatraktivnije tržišta Zapadne Europe i Amerike. To su nam nekako tržišta na koja ciljamo i na kojima se trudimo biti prisutni. Tamo smo uvijek u potrazi za kontaktima i s kojima bi dali možda radili zajedno nešto, da li otvarali neke nove suradnje. Evo, odlično Nikola, hvala ti lijepa, panel je bio odličan, evo pustit ćemo sigurno i jedan dio emisiji.
Eto ga, eto, hvala ti lijepa. Hvala. Kako su pojedina poduzeća, osobito u IT industriji, preživjeli COVID. Pa evo, ako nam možete malo reći svoje iskustvo. Naše iskustvo su takve da na prvu smo bili šok, stani, koči se, onda smo shvatili da to nije pravi način, nego da treba popustiti, da treba praktično ulagati dalje raditi. Naravno da smo bili jako obzirni prema našim korisnicima i izlazili smo u susret, pomogli smo kad god je to bilo moguće i evo, srećom, tu smo mi jesmo, stvari je dobro. Jer znači treba zapravo vraćati natrag novac u tržište, ulagati, trošiti, ne smijemo se samo smrznuti. Tako... Upravo to, ne. To je, ja mislim da je to ključ svega. Ključ ekonomije je da se novac vrte, ne. Da. Bez toga ne. Tako je. Koliko ste povezani u kontaktu sa našim hrvatskim iseljeništvom? Uvijek imamo nekoliko jako dobrih priča gdje smo iskoristili te kontakte, ne, i po Sjedinjenim Američkim Državama, u Južnoj Americi, čak i u Australiji, koja su otvorila neka vrata za naše poslovanje. Trenutno poslujemo preko 80 zemalja, odnosno imamo korisnike u svim tim zemljama i to je dosta dobro. To je uvijek dobar, taj poveznica prema Hrvatskoj je jako biti dobra i to treba koristiti čim više. Odlično. Ima li upita baš sada u vrijeme možda pandemije da bi došli oni raditi ovdje? Pa mi, nešto se je, sigurno ljudi postane onako homesick, ako se zatvore, ako se zatvore negdje, onda imaš varijantu biti negdje na moru ili negdje vani, onda se odlučiš možda vratiti u Hrvatsku. Tako da ima takvih slučajeva, ne mogu reći sad da mi imamo neki konkretni koji bi sad ovo sugerirao. U svakom slučaju i to neka bude još jedan poticaj. Evo, hvala vam najljepša na razgovor u našoj emisiji. Popratili smo malo prvi panel, pa ćemo isječke iz tog panela također još čuti. Evo, hvala vam najljepša na ovom emisiju. Pa mi smo imali sreće što je hrana došla u fokus generalno, mi se bavimo sa softverom za poljoprivredu, tako da svi poljoprivrednici su bili primorani digitalizirati svoje poslovanje da bi lakše mogli prodati svoje proizvode, da bi mogli isto tako biti efikasniji u samoj krizi, tako da za nas kao kompaniju imamo sreće da korona kriza nije toliko radila impact na industriju kao na neke druge industrije. Ono što smo se morali prilagoditi je uopće kako mi kao firma poslujemo, otkud radimo, kako adresiramo globalno tržište, gdje uz nemogućnost putovanja smo morali kompletno promijeniti na taj način i tu nam zapravo uvelike pomožu naši kontakti i poznanici po drugim zemljama koji nam onda otvaraju kontakte u firmama koji su... Evo, odlično, također kao čovjek dva sugovornika prije vas,
isto vam zapravo naše hrvatsko iseljeništvo dobro služi i kao kontaktna baza, ali i da ostanemo zapravo sada kada je ovo vrijeme COVID-a svi dalje povezani, pa i poslovno, što je jako važno. Na koji način, koje su vam tržišta zapravo najatraktivnije? Pa, mi smo domicilno na području Europe, tako da cijelo europsko tržište nam je jako zanimljivo, raste na tržište Amerike, ali imamo danas klijente u preko 100 zemalja, tako da više manje, ako ima naših ljudi u drugim zemljama koji vide prilike u prehrambenoj industriji, u poljoprivredi, bit će nam drago povezati se s njima. Naravno, ima li upita da bi netko se vratio po povratku, pa onda je hvala radio za vas? Jel? Imam, dobivamo takve upite isto, s obzirom da onako, mi smo više ono mission driven company, gdje nam je vizija firme promijeniti način na koji se proizvodi hrana, onda često dobijemo upite od ljudi koji se žele vratiti, pa opet gledaju koje su to zanimljive firme u Hrvatskoj, tako da dobijemo. Kako vidite budućnost, evo sad, zapravo svega ovoga, jer nas ovaj način poslovanja sve nekako online poučilo nečemu ili jednostavno kada ovo sve prođe ćemo opet po starome? Pa mislim da će nam stvoriti određene navike, da ćemo preskočiti koju stepenicu u digitalizaciji, tako da s te strane će biti pozitivno, a da li svi i dalje želimo direktnu interakciju, uvijek je u ljudima, tako da mislim da volimo svi skupa i taj dio direktne interakcije, ali shvatili smo da možemo i digitalno. Može. Evo, hvala vam najljepša za zvanje u našoj emisiji, eto, hvala. Hvala. Da smo mosti, da se uvezujemo svi zajedno. Upravo iz tog razloga smo to toliko puta i najavljivali, bili dosta mi samo zato. Ali evo nas danas ovdje, održali su znači ti prvi paneli, gotovo je. E sad idemo dalje. Što još tijekom dana nas čeka? Tijekom dana nas čeka još nekoliko panela. Konkretno sada imamo uskoro panel gdje predstavljamo projekt Povratak. Dakle, udrugu koja stoji iza tog projekta. Riječ je o organiziranom dovlačenju, odnosno pomoći u do
dolazku mladih, obrazovanih, visokokvalificiranih Hrvata iz cijelog svijeta kojima će se pomoći u Hrvatskoj na način da im se već prije samoga dolaska pronađe radno mjesto, prikladno i skladno sa njihovim obrazovnim statusom, pomoć dakle, u samom smještaju, dakle sve one osnovne stvari koje mnoge sigurno zateknu i možda čak i odbijaju od odluke o povratku. Nakon toga imamo nekoliko fantastičnih kratkih govora. Evo, imali smo prilike čuti pozdrav Ivana Raketića, našeg vrhunskog nogometaša koji je zapravo svojim primjerom, s obzirom da dolazi iz dijaspore, pokazao kako se Hrvatska može i treba razvijati u svakom drugom pogledu. Ako imamo momčadi Modrića koji je rođen u Hrvatskoj i Raketića iz Švicarske, o čemu da više govorimo, a oni su zajedno doveli Hrvatsku praktički na sam svjetski vrh. Nešto slično, dakle, i kroz mitinge 2 pokušavamo i mi već evo 6 godina za redom. Nakon toga imamo javljanje obitelji Maglica iz Sjedinjenih Američkih Država. Na našu žalost, gospodin Maglica ipak nije mogao biti s nama niti osobno, niti virtualno, jer je malo se loše osjeća, ipak je već gospodin od 90 godina. Međutim, imamo pozdrav njegovog sina, u ime cijele obitelji Maglica, obratit ćemo se sa nekoliko riječi i poučiti Hrvatsku kako bi trebali dalje. Sa primjerom svoga oca koji je sa 120 dolara u džepu došao prije 50 godina u Ameriku, ne znajući ni jezik, i evo, sada ima firmu među 400 najjačih u Americi. Zapravo, najbolji kad je najteže. Evo, i sad nam je najteže i sad pokušavamo promovirati sve one primjere gdje smo najbolji, gdje se opet pokušavamo nekako održati, zaista smo mi Hrvati takav narod koji vjerojatno u ovoj baš pandemiji može biti primjer tome, primjer u biznisu, primjer u sportu. Evo, što nam drugo preostaje nego uvezati se, raditi na našem, na promociji povratka i daljem stimuliranju i pokretanju gospodarstva, tako? Upravo to, evo, slažem se sa svakom vašom riječju, to je naš glavni cilj i moto, najbolji kad je najteže, ne treba tome više ništa dodati, mislim da i popis govornika koje smo uspjeli okupiti, doista impresivan iz cijelog svijeta, govori o tome. Oni su svojim primjerom pokazali da se može biti najbolji kad je najteže. U poslovnom smislu, u sportskom smislu, imamo i glazbenike, dakle i u glazbenom kulturnom smislu imat ćemo sutra Charlesa Bilića, svjetski poznatog slikara, Anto Gavru kipara, imamo glazbenike Merita, sportnice iz Njemačke, dakle bogat program, doista kao da je riječ o programu uživo, evo to je jedna ideja. Tako. Evo, ja vam se najviše zahvaljujem i nadam se sljedeće godine da se vidimo uživo svi zajedno ovdje na istome mjestu u puno boljim uvjetima. Apsolutno. Evo, hvala najviše za gostovanje u emisiji. Hvala vama na Evo, dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Došli smo do kraja naše emisije. Utorak je navečer, dan uoči dana sjećanja za Vukovar 18. studenoga. Sutra u Vukovaru kreće kolona sjećanja pod posebnim epidemiološkim mjerama. Dakle, svi sudionici će nositi naravno zaštitne maske, poštivat će se mjere socijalne distance i kolona sjećanja u Vukovaru održat će se i ove godine. Tako, nakon odjave ove emisije pohitat ću naravno također upaliti lampione i nadam se da ćete i vi to također napraviti. To bi bilo sve za danas, nadam se evo da ste uživali zajedno sa mnom i vidimo se u idući utorak, dakle opet u 20 sati i 30 minuta ovdje na Online Life TV Croatia u vašem Facebook live-u. Tko će tada biti moji gosti, što će biti aktualnoga, poslušajte, dođite i vidimo se. Javite nam se još malo u komentare, da malo porazgovaramo, dajte nam svoje prijedloge i sugestije. Isto tako, nemojte zaboraviti subscribe-ati se na naš YouTube kanal, jel tako? YouTube kanal Online Life TV Croatia, emisije Zov domovine. Naći ćete ih u popisu kanala. Isto tako, što se tiče emisije Zova domovine, imamo našu novu Facebook grupu na koju se također možete pozvati, odnosno uključiti. Zove se Prijatelji emisije Zova domovine. To bi bilo sve za večeras. Šaljem pozdrave svim Hrvatima diljem svijeta. Good night Croatia, wherever you are.